Na dalekom sjeveru, gdje je nekad sve bilo bijelo i hladno, živio je jedan mali bijeli Medo. Zvao se jednostavno Medo. Svaki dan plovio je na svojoj maloj santi leda, ljuljajući se na tihom moru. Nekada je to more bilo ledeno i mirno, baš kako Medo voli. Ali nešto se počelo mijenjati. Jednoga jutra Medo je spustio svoju šapu u more i brzo je povukao nazad. Kako je toplo, pomislio je iznenađeno. More više nije bilo isto. Medo je gledao oko sebe zbunjen. Sunce je sijalo jače nego prije, a led pod njegovim šapama bio je sve tanji. Zašto je more danas toplo? Pitao se tiho. Cijeli dan razmišljao je o tome, a kad je pala noć, još uvijek nije znao odgovor. Sjedio je na svojoj santi i gledao u zvijezde. Gdje je nestala moja zima? Šapnuo je. Sljedećeg dana Medo je morao sve više i više putovati. Njegova santa se smanjivala, pa je skakao s jedne na drugu. Svaki put njegova santa bila je manja i manja od prethodne. I svaki put Medo je bio malo tužniji. Ovakva toplina ništa me ne veseli, rekao je i sjeo, spuštene glave. Ali te noći nešto se dogodilo. Medo je zaspao i počeo je sanjati. Sanjao je veliki bijeli svijet. Snijeg je padao svuda oko njega. Led je bio čvrst i siguran, a on je trčao, igrao se kao nekada. Bio je sretan, ali odjednom pukotina, san je nestao. Medo se probudio i vidio kako se led oko njega ponovo topi. Pogledao je oko sebe i shvatio da mora nastaviti dalje. Polako je krenuo korak po korak, skakući s jedne sante na drugu. Gledao je daleko prema horizontu, kao da traži nešto. Možda snijeg, možda hladnoću, možda svoj dom. Vjetar je lagano zapuhao, a ptice su preletjele iznad njega. Medo je zastao, podignuo je pogled prema nebu i tiho rekao: Zimo, gdje si? Sve je na trenutak utihnulo, a onda jedna pahulja, pa još jedna i još jedna. Snijeg je počeo lagano padati. Medo je podigao šapu i nasmiješio se. Možda se zima nije potpuno vratila, ali nada jest. I dok je snijeg tiho prekrivao more, Medo je znao da nije sam i da svaki mali korak vodi prema boljem sutra.